to uvijek obožavam reći. Nikad mi neće dosaditi to. Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na završnu konferenciju za medije stranke Možemo pred europarlamentarne izbore koje će se održati u nedjelju za dva dana. Mi smo svoju kampanju odradili i iskoristit ćemo doduše još do kraja ovog dana, do predizborne šutnje koja će uskoro nastupiti. Naši zastupnici, naši kandidati za eurozastupnike su prošli cijelu Hrvatsku, obišli je uzdoš i poprijeko, pričali sa građanima o važnosti uopće izlaska na ove europarlamentarne izbore, o čemu bi isto htio nešto reći. Ovi izbori za Europski parlament, neka se građani ne zavaravaju, definitivno nisu nebitni. Sastav Europskog parlamenta direktno ima utjecaj na naše živote u Hrvatskoj. Sastav Europskog parlamenta i sve onda što se tiče sastava Europske komisije utječe na to kakve će odluke te europske institucije donositi koje imaju direktan utjecaj na život. Kako primjerice? Primjerice na što će se trošiti europski novac. Da li će europski novac se moći trošiti na ulaganja u javni prijevoz i brze željeznice ili neke megalomanske promašene projekte? Da li će se europski novac moći trošiti na potporu malim poljoprivrednicima ili će se trošiti na velike korporacije? Znači, na različite stvari koje imaju direktno, da li će primjerice se moći trošiti na socijalno stanovanje, na priuštivo stanovanje. Znači, različite stvari o kojima donosimo odluku u Zagrebu, u drugim gradovima ili u Hrvatskom saboru su isto tako pod utjecajem okvira koji se zadaje u europskim institucijama. Tako da su ovi izbori presudni ne samo za to kakva će biti kvaliteta života u Hrvatskoj, da li ćemo imati povećana ljudska prava i povećanu demokraciju ili smanjena ljudska prava, to ovisi o rezultatu ovih europskih izbora. I zato pozivamo posebice sve građane, ali isto tako i naše birače, da izađu na ove europske izbore, jer se na njima lomi i odlučuje budućnost ne samo Europske unije, nego isto tako i Hrvatske. U tom smislu pozivamo ih da izađu na izbore i ako žele da se hrvatski predstavnici u Europskom parlamentu bore za priuštivo stanovanje, za zelenu tranziciju koja neće biti na teret siromašnih, nego će biti na teret korporacija koje zarađuju na klimatskim promjenama. Ukoliko žele da se naši hrvatski predstavnici u Europskom parlamentu bore za veća ženska prava i da se bore protiv radikalne desnice koja želi ta ženska prava smanjiti, neka glasaju za naše zastupnike, neka glasaju za Možemo na ovim europskim izborima.